Pored više izrađenih čeka na pogodnim mjestima na svom području gazdovanja, lovci iz lovačkog udruženja Fazan raspolažu i lovačkim kućama, čija izgradnja i uređivanje je u sklopu organizacije pripadajućih lovačkih sekcija. Fazanerija u Doboju, proizvodnog kapaciteta od 20.000 fazanskih pilića, je poseban ponos ovog lovačkog udruženja. Planovi su usmjereni i prema proizvodnji jarebica sa matičnim jahtima.